Jer pazite šta se desi, ako ste jako vezani za uspjeh, odnosno za svoju neku verziju uspjeha, ono što se pojavi je briga. Je li tako? Šta je briga? Ajmo definirati brigu. Briga je zlouporaba mašte. Briga je zlouporaba mašte. Ajmo se mi vratiti samo čas na naš dijagram. Mhm. Koji, znate sve, uzimamo informacije iz osjetila, vučemo ih kroz definicije uvjerenja, pojavi se vibracija koja kreira sve. Drugi način da istestirate kako biste se osjećali u nekoj situaciji koju nikad niste proživjeli, znači koju nema veze sa vašim osjetilima, je kroz maštu. Možete misli koristiti kao alternativni ulaz u svoj sustav definicije uvjerenja, to vam je ova mala strelica s desne strane, tu sa strane piše mašta, mi to zovemo mašta. Kad koristiš misli da zamisliš neku situaciju, možeš znat kako bi se u njoj osjećao, a samim time i kakvu bi imao kvalitetu misli i kakvu bi imao kvalitetu akcije, bez da je ikad proživiš. I to je ogromna moć. Ali ne. Kako ti koristiš tu moć? Tako što se brineš. Tako što se brineš i to je korisno kako? Nikako. Nikako. Ti sjediš doma i vrtiš po glavi. A šta ako ovo? A šta ako ono? A ako se, ako padne kiša? A ako se razbolim? A ako se ne razbolim? I onda? I sad znaš da ako se razboliš da ćeš se osjećati jadno. Zato što si se ufurao sam svojim izborom, si se ufurao u vibraciju koja je konzistentna s tom misli, odnosno s tom maštom koja kaže, ne znam, razbolit ću se ili ostaću bez para ili zbacit će me iz kuće ili nešto. Koristiš maštu za nešto, zašto ona nije dizajnirana? Ili, ako već hoćeš, koristi je na taj način, a kaže, aha, znači, ako mi se dogodi to, to i to, osjećat ću se jako loše i samim time ću imati nisku kvalitetu misli, bit ću osjećajen od kreativnosti, bit ću osjećajen od inspiracije na kraju krajeva. I onda ja to ne preferiram i onda zamijeniš misao s nečim što preferiraš. Slušajte, tome mašta služi. E, ali mi se brinemo iz nekoliko razloga. Prvi razlog je zato što nismo u stanju kontrolirati vlastite misli. To se dobije meditacijom. Sorry, nema drugog načina. Ili tako što te misli fokusiraš na ono što želiš. Možeš očistiti misli, a možeš ih i usmjeriti u smjeru koji je za tebe konstruktivan. I ovo nije ili-ili, ovo je i-i, najbolje i jedno i drugo. Najbolje ćeš fokusirati svoje misli kroz inspiriranu akciju kad slijediš svoju strast, ako si u stanju ih barem na trenutak očistiti. To vam inače i ključ za intuiciju. Često me ljudi pitaju kako ću znati je li misao koja dolazi, intuicija ili je to dolazi iz uvjerenja. Jesi li u stanju na 10 sekundi u potpunosti ugasiti misli i znat da si ih ugasio? Ovo je teži korak. Da li dovoljno dugo meditiraš da možeš sam sebi reći ok, sad 10 sekundi neću misliti ni na šta i samo ću osjetiti informaciju koju držim u umu, kako god hoćeš, kako ona sa mnom rezonira. Ako si u stanju očistiti um na 10 sekundi i znat da si očistio um na 10 sekundi, onda možemo pričati o tome da imaš neku intuiciju. Ali ako ne, onda to samo je tvoj um, da oprostite na izrazu, Kenja. On samo da i stalno te upozorava na stvari koje niti želiš, niti će se dogoditi, niti su bitne. I onda si ti stalno u nekoj tjeskobi. Sad, zamislite to, ono tipično popodne. Vi ste sami kući, recimo, i zamislite da na zidu postoji kamera. I snima vas, vi samo držite daljinski i gledate televiziju. Jel vraga, naravno, vi ne gledate televiziju. Vi gledate televiziju ako je neki dobar film, ali to je rijetko. Ono što mi zovemo gledanje televizije, to je upalimo da se neke slike vrte i onda ili ih mijenjamo ili ih ne mijenjamo, nije važno. A vitla svoje, govori gluposti, brblja, priča, projicira, sjeća se, sramova, krivnje, a šta ako ovaj napravi, a šta ako ne napravi, a jesam li ja dovoljno dobar, a nisam dovoljno, bla. I onda, kako to izgleda kameri koja stoji u vašem dnevnom boravku, vi sjedite u fotelji, ne događa se apsolutno ništa.
a vi mijenjate boje. A ste zabrinuti, onda sad jedan put naljutite, ste se sjetili kako vas je neko naljutio. Onda ste frustrirani, onda ste bijesni, onda ste tužni. Onda... Jel vam ta slika ima smisla? Ukratka, znate, ono, postoji nekakva filozofija kao mi ljudi koristimo samo 5% kapaciteta našeg mozga, ili 10 ili 2, šta, recimo da je 5. Zapravo ne. Mi koristimo 100% našeg mozga da bismo napravili kutiju od vlastitih uvjerenja i negativnih definicija kako bi izgledalo prema van kao da koristimo samo 5%. Mi se ono retardiramo se potpuno svjesno sami sebe. Zato što koristimo mentalne procese za potpuno nepotrebne stvari. Ne samo nepotrebne, nego štetne. To je ono ko kad na kompjuteru pokrenete neki težak proces, znaš, da kompjuter nešto jako izračunava. Sve je sporo, sve se valja, sve je loše, ne možeš se prebaciti u drugi program. E tako i to. Mi stalno brinemo se, zlorabimo maštu zapravo i brinemo se oko stvari koje se nikad neće dogoditi jer nemamo vjere u kreaciju da će nam dati ono što nam treba kad nam bude trebalo. Nemamo vjere da ono što nam se manifestira po putu će biti ono što nam treba i da će to biti ili strelice u neočekivanom smjeru koja će nas voditi kraćim putem do uspjeha ili će biti upozorenje na nekako ograničenje koje smo sami sebi postavili, kojeg se moramo riješiti. I drži nas u niskim vibracijama jer mi se brinemo. Jer ne vjerujemo da šta god da izađe na naš put je tu sa svrhom i razlogom i s time ćemo se moći izboriti. Nemamo samopouzdanja, nemamo vjere, nemamo povjerenja ni u sebe ni u kreaciju. I to je samo osnažujući krug. Ili kako je to prekrasno rekao Mark Twain, proživio sam užasne stvari u životu. Od kojeg su se neke stvarno i dogodile. Inače, samo stojiš u sjediš u fotelji ili gdje već i brineš se. Brineš se, misliš, a šta ako ovo, a šta ako ono, ako se ovaj dogodi, ako ne dogodi, ako mi daju, ako mi ne daju, ako politika kaže ovo, ako izbornik reprezentacije nogometne kaže ono, čemu? Umjesto toga, pogledaj koje su ti opcije u tom trenutku ponuđene i poduzmi akciju nad onom koja ti je najuzbudljivija. I to je sve.